A u Njujorku je ovog trenutka uživo s nama Đivo Đurović, kolega novinar, dopisnik Telegrama. Đivo, dobar dan, dobrodošli u program N1 televizije. Dobro jutro, Tihomire. Hvala na pozivu. Vidjeli smo sada priču oko cjepiva. Zanimljivo, cjepivo dolazi u trenutku kada zapravo Amerika ulazi u završnicu ove svoje predsjedničke utrke. Na neki način New York Times je napisao jedan tekst kako je pojava ruskog cjepiva zapravo direktan ulazak na američku predizbornu utrku. Tvrdi se, prošli puta su to radili ilegalno, miješajući se u izbore, a sada je Putin, objavljujući da Rusija službeno ima cjepivo, zapravo krenuo putem u kojem želi izazvati Trumpovu reakciju i pojavu ili najavu cjepiva koje bi se trebalo pojaviti u Americi prije izbora. Hoće li Trump odgovoriti na tu svojevrsnu utrku za pronalaskom cjepiva? Znači, Trumpa prije bismo mogli vjerovati da bi Trump uzeo Putinovo cjepivo nego što bi htio ići u utrku, ali mislim da ovdje postoji stvar toga da neprovjereno cjepivo, pogotovo od Putinovog režima, nije nešto što baš bi ljudi pohrlili ovoga bez provjere. Tako da mislim da javnost nema neki veliki interes za to cjepivo prije nego što se provjeri i pokaže što to doista je. Mislim da je to jedna prilično riskantna igra u koju se Putin upustio, koja bi se mogla prilično neugodno ovoga vratiti u glavu. Ne vjerujem da će to imati utjecaja nekog značajnog na razmišljanje Amerikanaca. Realno je da se za cjepivo treba neko vrijeme i da bi bilo dobro ako bi ga do kraja godine dobili, možda početkom iduće. A riskantni pokušaj koje Rusija radi vjerojatno u neku vrstu promotivne međunarodne soft power kampanje, nisam siguran da ne bi mogli biti potpuno u krivo, a onda znamo što bi se moglo dogoditi, da se počnu sakrivati slučajevi i tako dalje. Ne vjerujem da će to posebno utjecati na to kako Amerikanci gledaju na ovaj problem, a tu postoje veliki problemi. No koliko će tema pandemije i korona krize biti u središtu američkih izbora? Vidjeli smo prvi zajednički nastup Joe Bidena i Kamala Harris. Jedna od tema koja je izabrana bila je upravo žestoka kritika Trumpa na vođenje ove korona krize. Koliko će zaista činjenica da je u Americi umrlo velik broj ljudi i da još uvijek epidemija traje utjecati na sam izbor Amerike? Ja mislim da će to i po svemu što se događa, mi se čini da se to uvjerenje potvrđuje, da će to biti centralna i na neki način skoro jedina tema ove kampanje, zato što su sve ove druge teme zapravo potpuno sekundarne u odnosu na javno-zdravstvenu krizu u kojoj, ponovit ću brojke, jako vjerujem da gledatelji znaju, ali za svaki slučaj još jedan put, to su užasne brojke. Dakle, u Americi je 5 milijuna slučajeva, i više od 160 tisuća ljudi je umrlo. Te brojke se trenutačno su malo usporile što se tiče broja slučajeva, ali mi već imamo 16. dan u kojem ima više od 1000 mrtvih svakog dana. Već 16. dan za redom. To je zastrašujuće i teško je pričati o drugoj temi koja nije posljedica ili povezana sa ovim brojkama i sa nesposobnošću vlasti ili nevoljkošću vlasti da se bavi sa pandemijom i da je pokuša obuzdati. Ekonomska kriza koja je uslijedila, u kojoj ima negdje oko 16 do 20 milijuna nezaposlenih, je druga tema, ali ona je naravno povezana s ovim i onda je samo pitanje leadershipa, kako ovdje kažu, dakle sposobnosti Donalda Trumpa i njegove volje da se uopće bavi sa tim problemom dok tolike tisuće ljudi umiru svakog dana. Teško da je važno pričati o nekakvim trećim ili četvrtim stvarima u takvim okolnostima koje su stvarno zastrašujuće. Đivo, prije nego što nastavimo, predlažem da pogledamo kako je izgledao prvi zajednički nastup demokratskog predsjedničkog kandidata Joe Bidena, koji je izabrao kalifornijsku senatoricu Kamalu Harris kao kandidatkinju za potpredsjednicu, ženu koja bi mu trebala pomoći u utrci za Bijelu kuću. Nakon mjeseci iščekivanja, Joe Biden održao je obećanje iz demokratskih debata. I would pick a woman to be my vice president. Hi, sorry to keep you waiting.
Kasno poslije podne objavljen je i prvi zajednički spot u kojem je prikazani telefonski razgovor Bidena i Harris. Prije svega, je li odgovor da? Apsolutno, odgovor je da, Joe, apsolutno sam spremna za rad za tebe i s tobom. Duboko sam počašćena i vrlo uzbuđena. Kalifornijska senatorica, druga je žena afroameričkog porijekla koja je ušla u senat. Harris je kći Amerikanca i Indike. Po zanimanju je odvjetnica, bila je prva žena koja je postala okružna tužiteljica San Franciska, a zatim i prva državna tužiteljica Kalifornije. Borkinja za malog čovjeka, tako je zovu u njezinom Berkeleyu. Mislim da je izvanredan izbor. Daje nam ženski glas. Daje glas ljudima druge boje kože. I kako nije uspjela u utrci za predsjedničku nominaciju, ovo ipak pokazuje da činimo nekakav napredak u ovoj državi. Na valu prosvjeda nakon ubojstva Georgea Floyda upravo je Harris bila od onih u kongresu koji su predstavili prijedlog zakona o reformi policije. Za mnoge demokrate koji traže generacijsku promjenu i raznolikost, Harris je ključ za pobjedu u studenu. This ticket in America. We need to show to America that our president will value diversity. And there's no better representative than that than Senator Harris. Borba za ženska prava protiv nejednakosti oko rasnih pitanja činilo ju je često i metom suparnika. Prvi je prema golu pojurio Donald Trump. Na Twitteru je Harris nazvao radikalnom ljevičarkom, a pred novinarima podsjeća na njene sukobe s Bidenom u demokratskoj predsjedničkoj predkampanji. She's a big tax raiser, she's a big slasher of funds for our military, and she's got a lot of difficult things that she's going to have to explain. Plus, she was very, very nasty to one of the reasons that surprised me. She was probably nastier than even Pocahontas. Borba za afroameričke glasove u osjetljivo doba i za ekonomiju i za rasna pitanja u Americi bit će iznimno važna na izborima u studenu. Harris će biti potvrđena kao kandidatkinja za Bidenovu potpredsjednicu na demokratskoj konvenciji koja počinje u ponedjeljak, na kojoj će i Biden službeno biti imenovan kao Trumpov protukandidat. Joe Biden u studenom puni 78 i time bi mogao postati najstarijim američkom predsjednikom bude li izabran. Zbog njegove dobi nagađa se da bi mogao odslužiti samo jedan mandat, pa bi Harris tada imala velike šanse za predsjedničku nominaciju 2024. Ivana Dragičević, N1. Evo, vidjeli smo analizu, vidjet ćemo nešto kasnije i te prve izjave koje su stigle na zajedničkoj preskonferenciji pred praznom dvoranom. Je li Biden pogodio sa Kamalom Harris? Vidjeli smo i prvu reakciju Trumpa koji upire prstom u Kamalu kao radikalnu ljevičarku, a s druge strane tvrdi da je bila najžešća kritičarka samog Joe Bidena u demokratskim predizborima. Mislim da je Joe Biden jako dobro pogodio sa Kamalom Harris. Mislim da je ona za ove izbore jako efektan partner. Mislim da je jako dobro da je ubojita u svojoj kritici Trumpa, da je politički dovoljno u centru da može privući birače, pogotovo ženske birače iz predgrađa koji presuđuju ove izbore i koje su demokrati već osvojili na prošlim izborima 2018. za kongres. Mislim da je u tom smislu politički gledano ona dobar izbor. Mislim da je u smislu nastupa i debate koju će imati sa potpredsjednikom Penceom također dobar izbor. Naravno, ova kampanja će se voditi na način koji niko nikad nije vidio i zapravo niko ni ne zna baš kako će to izgledati. Uglavnom preko Zoom poziva i virtualnih razgovora s biračima preko interneta. Jako malo, mi ne znamo zapravo da li će uopće biti izravno kontakta sa ljudima na terenu i kako će se to provoditi. Naravno, ovisit će i o tome kako se bude razvijala ova pandemija. Mislim da je veći problem, ako možemo nešto, Ivana jako dobro u ovom prilogu pobrojala neke stvari koje kod Kamale Harris su jake i Trumpove kritike, mislim, skoro ništa od onoga što je on rekao nije točno, čisto tako da, znači, on je počeo izmišljati stvari. To je da dobar signal da je protukandidat prilično jak ako i morate izmišljati. Ona je bila doista
neugodna prema sucu Kavanaugh kad je bilo saslušanje, ali ništa od ovih drugih stvari nije bilo točno. Trump teško, ista stvar kao i s Bidenom, teško fokusira što da prilijepi, kao što je Crooked Hillary, pokvarena Hillary bila hit od početka i odmah je to zalijepio i njezini mailovi. To ne polazi mu za rukom sa Bidenom i nije mu pošlo još za rukom sa Kamalom Harris. Zato mislim da su u velikim problemima u Bijeloj kući. Idemo kratko čuti njihove prve izjave, pa ćemo onda kratko prokomentirati kako stoje ankete. On January 20th, 2021, we're all going to watch Senator Harris raise her right hand and swear the oath of office as the first woman ever to serve in the second highest office in America, in this land. And then we're going to get to work fixing the mess that President Trump and Vice President Pence have created. I know we are going to bring our country closer to realizing its great promise. But to do it, we'll need to work, organize, and vote like never before, because we need more than a victory on November 3rd. We need a mandate that proves that the past few years do not represent who we are. Evo, čuli smo ove izjave. Dakle, Kamala Harris tvrdi trebamo više od pobjede 3. studenog. Što to znači, a što u ovom trenutku predviđaju ankete? Dakle, to znači nešto što oni ne žele izreći, a što svi mi znamo što znači. A to znači da će Trump gotovo u svakom scenariju koji možemo zamisliti vjerojatno odbit priznati poraz nakon što izgubi izbore. A vrlo izgledno je, ankete kažu da će izgubiti izbore. Kad ona kaže trebamo više od pobjede, to znači trebamo što uvjerljiviju pobjedu i ne samo do onoliko koliko bi po zakonu i po pravilima bilo dovoljno, nego što više u smislu da je njemu teže dokazati da je bila prevara i tako dalje. To je nešto što se nikad nije naravno dogodilo u američkoj demokraciji, da bi jedna strana odbijala priznat rezultate izbora, ali Donald Trump to već danas odbija. Dakle, on odbija unaprijed prihvatiti i već danas govori da su izbori namješteni, da će biti varanja, da strane države sudjeluju u njima, da šalju te listiće, da se to... Dakle, mi već sad imamo taj problem, iako se još ništa nije se još počelo glasati. To je u suštini ono što je Kamala Harris tu rekla. Znači, treba nam što obimnija pobjeda, znači što veći broj elektorskih, što veći broj država osvojenih, ne bi li Trumpu uskratili mogućnost da pokuša to osporiti. Ankete kažu prilično uvjerljivo da ne samo da će Biden pobijediti, nego da su u pitanju neke države koje mu ne trebaju i neke države za koje ne biste nikad pomislili da bi ikad mogle doći u ruke demokrata. Tihomir, ja znam, na ovim prošlim izborima kad smo ih zajedno pratili, kad je Trump pobijedio, sjećam se da je bilo važno da Hillary Clinton osvoji tri države Srednjeg Zapada, Pensilvaniju, Michigan i Wisconsin, koje nije osvojila i zato je Trump postao predsjednik. To je imperativ koji treba ove godine napraviti Joe Biden, vodi u sve tri, ali ne samo da vodi u te tri, nego vodi u Teksasu i u Georgiji, koje su južne države koje prije 4 godine ne bi niko sanjao da bi očekivao da bi tamo demokrati mogli pobijediti, pogotovo u Teksasu. Tako da, ankete su dobre, možda se malo to stisne, možda je prednost koju Biden sad ima od 9 postotnih poena možda malo nerealna, ali Trump radi sve da otjera birače od sebe, tako da mi se ne čini da će biti velikih iznenađenja. U svakom slučaju, za sad su za demokrate prilično pozitivne ankete. Hvala ti, Živo. Pratit ćemo naravno i intenzivnije izbore otprilike za 80 dana. Amerika će na birališta, bit će puno prilike razgovarati o ovim temama. Hvala ti, Živo, što si bio jutro s nama. Hvala ti, Homire.